Naredno izdanje emisije Vrijeme za gosta ugostit će Ivanu Soldo iz Čitluka. Ivana je poznata sudionica zadnje sezone kulinarskog natjecanja Masterchef u kojem je završila kao top 5. Magistra povijesti i pedagogije govorit će o ljubavi prema kuhanju, svojim najboljim jelima, izazovima i uspjehu u ovom natjecanju, a otkrit će i smjer u kojem nastavlja dalje. Vrijeme za goste pogledajte u našem programu u četvrtak od 21 sat.